Praznično razdoblje ostavilo je loš trag na rezultatima hokejaša mladosti u Slo hokej ligi. Pred Božić u Zagrebu je gostovao Partizan i pobjedom od 4-3 odnio sva 3 boda u Beograd. Mladostaši su donekle nadoknadili izgubljeno pobjedom od 3-2 u Jesenicama. Nažalost, uvjerljivi porazi od Olimpije u Domu sportova rezultatom 7-2 te na gostovanju u Bledu od 6-2 bacili su Mamute na pretposljednje mjesto u poretku. U preostale 4 utakmice redovitog dijela natjecanja Zagrebčane očekuje grčevita borba za 6. mjesto, ne bi li izbjegli prejake protivnike u četvrtfinalu doigravanja. Hokejašice Griča po prvi su se puta predstavile u svome gradu. U utakmici protiv Maribora zabilježile su prvu pobjedu kojom su zadržale prvo mjesto na ljestvici prvenstva Slovenije. Rezultat je bio 8-6 za gričke Coprnice. U prvenstvu Hrvatske odigrane su 3 utakmice. Mladost je u susretu 9. kola savladala Medveščak sa 6-5, a u sljedećem kolu bila je uspješnija od Zagreba rezultatom 8-3. Medvjedi su gostovali u Sisku i pred čak 500 gledatelja upisali pobjedu od 10-1 nad borbenim domaćim sastavom. Mladost i dalje uvjerljivo vodi na ljestvici ispred Zagreba i Medveščaka koji vode borbu za drugo mjesto. Juniori su odigrali 2 utakmice. Medveščak je uvjerljivo savladao Sisak s 22:0, dok je Zagreb iskoristio odsustvo većeg broja prvotimaca mladosti i nanio Mamutima težak porast od 18-3. Zagreb je praktički osigurao prvo mjesto pred doigravanje, Medveščak će biti drugi, a Mladost će ostati na 3. mjestu ispred Siska. Hladnije vrijeme omogućilo je Sisku igranje domaćih utakmica. Obzirom da su zagrebački klubovi već odigrali niz susreta, Siščani moraju brzopleto nadoknaditi zaostatak dok imaju vlastiti led na raspolaganju. Nedostatak treninga i nedovoljan broj igrača utjecali su i na ishode susreta protiv Zagrebčana. Sa 4 dvoboja Sisak je izgubio visokom razlikom, no u ovom trenutku najvažnije je da se Siščani aktivno natječu. Osim utakmica protiv Siska, odigrao se i susret Medveščaka i Mladosti, kojeg su Medvjedi dobili s 3-2. I u ovoj dobnoj kategoriji Veprovi su rezervirali prvo mjesto. Medveščak će vjerovatno biti drugi, Mladost treća, a Sisak četvrti. Kod kadeta više nema neporaženih. Zagreb je rezultatom 5-3 nanio prvi poraz vodećoj Mladosti i približio se na 3 boda. Na začelju ljestvice i dalje se nalazi Medveščak koji i dalje nema ni jedan bod. Medvjedi su izgubili od Zagreba sa 6-0, a najbliže bodu bili su u susretu protiv Mamuta kojeg su izgubili s tjesnih 3-2. Mlađi kadeti Medveščaka i dalje ne posustaju. U dvoboju protiv Mladosti su uvjerljivih 7-0 zadržali su maksimalan učinak u 7 utakmica. Zagreb se pobjedom nad mladostašima od 6-2 odlijepio od pratnje na 6 bodova razlike. U skupini B Medeki su protiv Zagreba odigrali 2 utakmice. Prvu su dobili 4-0, no u drugoj su pretrpjeli prvi poraz rezultatom 6-4. U dvoboju protiv Mladosti Medveščak je slavio sa 7-3, tako da je i dalje uvjerljivo prvi i ima najviše izgleda za proboj u doigravanje.